prezentaciji. Pridružuje se pozdravima s početka ovog našeg skupa. Ne znam, raduje me jedna činjenica, ne znam jeste li primijetili. Pogledajte koliko se feminizira katedra moralne teologije, odnosno moralna teologija u Hrvatskoj. Ana, Suzana, Mirjana, Zorica, baš me raduje taj ženski aspekt pojedinih pitanja koja očito susrećemo u našem društvenom životu. Baš me raduje. Vas također. Jer to nam je uvijek, imali smo tu mušku stranu, imali smo celibatersku stranu, crkvi na poseban način, evo, fali nam upravo to što sada imamo. Moja tema je pravo na priziv savjesti i slučaj hitne kontracepcije. Dakle, imali smo teorijsku postavku sestre Ane, imali smo uokvirenje, ono što je učinila Suzana, sada imamo gotovo specifikaciju ovog priziva savjesti na jednom vrlo konkretnom području, a to je pitanje uporabe hitne kontracepcije. Treće tisućljeće se otvara puštenje u prodaju tzv. Pilule dan poslije, čija je zadaća spriječiti neželjenu trudnoću kod žena koji su imale riskantan, odnosno nezaštićeni spolni odnos, potencijalno fertilan. Komercijalizaciju te pilule slijedi vrlo brzo njezina legalizacija, a većina europskih država i SAD-a. A legalizaciju te kontroverzne pilule slijedi žestoka rasprava za i protiv njezine uporabe, a i naročito za i protiv mogućnosti priziva savjesti. Rasprava danas živi poradi jednostavnog, ali još uvijek nerješenog pitanja. Je li pilula dan poslije i općenito hitna kontracepcija stvarno kontracepcija ili ima i abortivne učinke? Postoji drugo pitanje koje prati kao sjena ovo prvo pitanje, ono je sljedeće. Započinje li trudnoća začećem ili implantacijom embrija u maternicu? To je pitanje koje susrećemo danas u hrvatskom društvu. Jer ako pilula dan poslije ima abortivne učinke, postavlja se onda ozbiljno pitanje priziva savjesti liječnika s obzirom na propisivanje i davanje takvih tableta. Zatim postavlja se pitanje priziva savjesti ljekarnika s obzirom na njezino izdavanje i prodaju. I konačno što često zaboravljamo je pitanje konflikta savjesti pojedine žene, jer imamo žena koje pristaju na uporabu kontracepciji, nemaju problema, ali imaju ozbiljnih moralnih problema i dilema kada se radi o abortusu, pobačaju, bilo da se radi o kirurškom ili ovom, nazovimo, farmakološkom pobačaju. Dakle, nije samo priziv savjesti liječnika, niti ljekarnika, nego žene, zato je potrebna vrlo jasna informacija. Dakle, pitanje kontracepcije i abortusa dva vrijednosno različita pitanja, o njima nećemo da raspravljati i vjerujem da više manje svi znamo. Što je to dvije informacije, tri o tome što je to hitna kontracepcija, koja je njezina narav i naravno postoji mogućnost priziva savjesti pri njezinom propisivanju i pri njezinom izdavanju. Ovim pitanjima se uključujemo dakle u raspravu o znanstvenim i etičkim problemima vezanim uz hitnu kontracepciju, odnosno pilu dan poslije, a sve s ciljem egzemplifikacije temeljnih pitanja i dilema vezanih uz priziv savjesti u tom slučaju. Nekoliko informacija, kažem, o mehanizmu djelovanja hitne kontracepcije i njezinoj naravi. Gdje nastaje problem? Mnogi, pa i sami proizvođači ovih nečasnih lijekova, su tvrdili da pilula dan poslije i uopće hitna kontracepcija nije abortivna, nego je samo kontraceptivna. Optužili su sve one koji uopće misle, a naročito katolike, da unose zabunu među građane. Tu tezu o kontraceptivnom karakteru hitne kontracepcije podržavaju svi oni koji prestaju uz definiciju trudnoće Svjetske zdravstvene organizacije, te povezuju početak ljudskog života tek s implantacijom embrija u maternicu ili njihovim riječima rečeno sa sigurnom trudnoćom žene. Prije toga ne može se govoriti o trudnoći, o nazočnosti ljudskog života, o ljudskom biću, makar je jajašce oplođeno. Ta točka zapravo naznačuje jest nepremostiva razlika između dvaju frontova, uvjetno govoreći laičkog fronta i onog katoličkog fronta. Evo prve nejasnoće, tiče se hitne kontracepcije i kako ona djeluje. Sintetizirajući mnoštvo definicija nazočnih u literaturi različitih disciplina, dvoje talijanskih istraživača definiraju hitnu kontracepciju jednostavno kao uzimanje određenih hormona ili primjenu spirale u cilju prevencije neželjene trudnoće.
potrebljava se unutar 70 do 120 sati nakon nezaštićenog ili nedovoljno zaštićenog odnosa ili zbog sumnje u neuspjeh neke od već primijenjenih kontraceptivnih metoda i, evo, zamke, evo, podvale. U slučajima seksualnog nasilja, kada se žena nije zaštitila učinkovitom kontracepcijskom metodom. Malo sam se bavio ovim pitanjem, pa znam o čemu je riječ. I zaista, hitna kontracepcija se u početcima primjenjivala samo za žene žrtve spolnog nasilja i sve do 90. godina prošloga stoljeća više od 1/3 hitne kontracepcije imalo je upravo tu indikaciju. Zadnjih desetljeća poduzeta je doslovno križarska vojna za njezinu lakšu dostupnost i uvođenje u svakodnevnu praksu. Od izvanrednih slučaja, i tako to redovito biva, prešlo se na redovitu uporabu od prevencije posljedica spolnog nasilja na izričitu prevenciju tzv. Neželjene trudnoće, povucimo paralelu jednako neželjeno dijete. Pomnom analizom mehanizama djelovanja hitne kontracepcije mnogi istraživači dolaze do zaključka da je hitna kontracepcija u stanju blokirati ovulaciju, ako je uzeta u vrlo preciznom vremenu prije LH vrhunca, u postotku koji varira već prema upotrebljenoj metodi, a njih je više, između 21 i 33% slučajeva. Ostali učinci u preovulatornoj, ovulatornoj i postovulatornoj fazi tiču se uglavnom jajovoda i posebno endometrije. Mogućnost, dakle riječ je o učincima koji interferiraju u razdoblje nakon oplodnje, mogućnost abortivnog djelovanja hitne kontracepcije nazočna je prema nekim ozbiljnim izračunima, neki će reći da je pretjerano, negdje između 70 i 100% slučajeva. Do nešto drugčijih zaključaka i rezultata nakon analize svih relevantnih studija od 1966. godine dolazi jedan autor, Justin Aznar. Pilula dan poslije, metoda Levonorg Estrel, ima vjerojatno više od 50% slučajeva antiimplantacijske učinke, a time i abortivni mehanizam. Za učinkovitost pilule smatra odlučujući dva čimbenika, to je hitnost njezina uzimanja nakon odnosa i razdoblje menstrualnog ciklusa u kojem se žena trenutno nalazi, što je nekada vrlo, vrlo teško utvrditi. S druge strane, postoji uz ove dvoje, postoji niz autora koji abortivne učinke hitne kontracepcije u potpunosti niječu ili krajnje minimiziraju tvrdeći da je prevalentni učinak hitne kontracepcije upravo kontracepcijski. Stavimo li na stranu političke, ideološke ili marketinške igre oko hitne kontracepcije, začuđuje krajnja nesigurnost znanstvenika, ne bilo koga nego znanstvenika, o njezinom stvarnom djelovanju. Ostaje tako neriješeni srž problema koji ima duboke implikacije na moralno prihvatljivo rješenje osobito dramatičnog slučaja silovanja i pomoći ženama nakon seksualnog nasilja. Dvojba se može sadržati u sljedeće pitanje. Je li pilula dan poslije u svojim učincima abortivna, tako što spriječava implantacije embrija u maternicu, ili može imati također kontracepcijske učinke tako što prevenira ovulaciju ako je upotrebljena u vrlo ranom razdoblju menstrualnog ciklusa. Koji je stvarni odnos između kontracepcijskih i abortivnih učinaka? Je li uopće moguće postići kontracepcijske učinke, a da se, ukoliko ovi ne uspiju, ne riskira pobačaj? Koje je najprikladnije vrijeme za njezinu dodjelu, davanje ili uporabu? Ovdje, upravo zbog ove nejasnoće, s obzirom na hitnu kontracepciju, mnogi teolozi i liječnici čak ni u slučajima seksualnog nasilja ne dopuštaju upravo hitre kontracepcije. Dakle, ona je kaže, ovdje točno kaže, da je ona suprotna svemu onome što katolička crkva naučava. Kasnije ću možda kratko reći o čemu se radi. To je prva nejasnoća koja je vezana uz narav, odnosno djelovanje hitne kontracepcije. Druga nejasnoća tiče se pokušaja redefiniranja pojmova trudnoće i kontracepcije. Paralelno s gore iznesenom nejasnoćom proteže se druga opasna tendencija na koju valja upozoriti. Da bi izbjegli zakonske sankcije, točnije osudu za pobačaj, a istovremeno uvjerili javnost u kontracepcijsko djelovanje hitne kontracepcije, gorljivi zagovornici njezine uporabe i dio znanstvene zajednice pristupa redefiniranju pojma trudnoće. Ona više, po njihovom mišljenju, ne bi počinjala oplodnjom jajašca, to je spajanje muške i ženske spolne stanice,
nego bi njezin početak trebalo odgoditi za nekoliko dana, 5 do 7 dana, do trenutka implantacije embrija u maternicu. Posljedično, proizvodi procedure koji bi sprječavali implantaciju embrija u maternicu ne bi prekidali trudnoću po njima, jer ona ne bi još niti započela, pa stoga ne bi bili niti abortivni, nego kontraceptivni ili najviše interceptivni. Ovaj posljednji termin je posvema proizvoljan. Njegov je jedini smisao izgleda pokušaj skrivanja stvarnog učinka interceptivnih metoda, a to je pobačaj. Tako uništavanje oplođenog jajašca, preembrija, proembrija, ali kako se već to znanstveno pod navodnike naziva i definira, moralno gledajući ne bi imao jednaku vrijednost kao uništenje već ugnježdenog embrija. Sukladno toj logičnoj matrici, začeće malo pomalo gubi svoje tradicionalno značenje i sve se više poklapa s implantacijom embrija u maternicu, što omogućuje intercepciju, pobačaj, nazvati jednostavno kontracepciju. Tako, hitni prekid trudnoće postaje i naziva se hitnom kontracepcijom. Već je, nažalost, postalo dogma među zagovarateljima uprave hitne kontracepcije da se posvema biološki jednako vrijedne metode sprječavanja implantacije i metode sprječavanja ovulacije izjednačuju. Obje se metode trebaju smatrati kontracepcijskim metodama, a to je ono što zovemo sindrom harmonike, da se pojmovi, vremenske odrednice rastežu kako kome pane na pamet. Činjenica da se abortivni učinci hitne kontracepcije ne mogu nikada apsolutno isključiti, evo, vraćamo se na ono pitanje, nuka pojedine teologije i liječnike za zauzimanje takozvanog stava netretiranja hitnom kontracepcijom žrtava seksualnog nasilja. Predstavnici ove pozicije smatraju da katolici i katoličke bolnice ne smiju nipošto upotrebljavati postkoitalnu kontracepciju, pa ni nakon silovanja, drže da uporaba hitne kontracepcije nije u skladu sa katoličkim naučavanjem, niti standardima. Može se dogoditi, evo moralnog problema, može se dogoditi da žena koja uzima takva sredstva i nije zatrudnjela i da se abortivni učinak neće ostvariti, ali to ne modificira moralnu kvalitetu utoka takvoj proceduri. Naime, žena koja traži hitnu kontracepciju, liječnik koji je propisuje, ljekarnik koji izdaje hotimično prihvaćaju rizik da uzrokuju abortus, pobačaj, i optirali bi za takav izbor kada se žena zaista zatrudnjela. Kada se radi, ovo je nauka katoličke crkve, kada se radi o nevinom ljudskom životu, načelo koje treba poštivati nije načelo vjerojatnosti, probabilizam, nego tucionističko načelo, a to znači in dubio tucio via eligenda est, jednostavnije govoreći in dubio probita. Jer nikada nije moralno opravdati, odnosno opravdano riskirati ubojstvo nevine osobe. Budući da se evidentno radi o abortivnoj praksi, ozbiljno se nam postavlja pitanje, rekao smo, priziva savjesti liječnika s obzirom na propisivanje, priziva savjesti ljekarnika s obzirom na izdavanje i pitanje konflikta savjesti kod žena koje nemaju problema s kontracepcijom i problema s pobačajem. Treba li liječniku, a osobito ljekarniku, priznati priziv savjesti i na zakonskoj razini, a ne samo na etičkoj i deontološkoj? Kao pomoć odgovor na ovo pitanje uzimamo jedan dokument Talijanskog nacionalnog vijeća za bioetiku iz 2011. godine, gdje su se sučelili dvije različite pro et contra opcije. Mislim da dobro, na neki način, dobro reflektiraju dva različita stava vis-a-vis ovog osnovnog pitanja. Kažemo, upravo je to pitanje na koje odgovara nota Talijanskog nacionalnog vijeća za bioetiku. Kratko prezentiramo glavne argumente sadržane u dokumentu s obzirom na rečeno pitanje. Mogu li, dakle, kao objekt priziva savjesti kod ljekarnika biti oni farmaceutski proizvodi čiji mehanizam djelovanja ne isključuje mogućnost eliminacije ljudskog embrija, kakav god bio stupanj njegova razvoja? Očito je da je liječniku već u to vrijeme bilo jasno zajamčeno pravo na priziv savjesti, ono što se naziva klauzula savjesti u takvoj situaciji, no što je s ljekarnicima? Vrlo načelno govoreći. S obzirom na taj specifičan problem, pojavilo se unutar nacionalnog vijeća za bioetiku različita bioetička usmjerenja. Vijeće je podijeljeno na dvoje, pro et contra,
priziva savjesti, a podjele se tiču uglavnom aksiološkog aspekta toga pitanja. U pozadini stoje, možemo slobodno reći, dvije različite antropologije, dvije različite etike i dva različita potpuno stava o tome tko je ljekarnik, jedna stvar, koji je njegov status unutar društva i što bi njemu uopće trebalo priznati. Neki članovi vijeća smatraju da bi se ljekarniku trebala priznati uloga koja bi bila svodiva na ulogu zdravstvenih djelatnika. Ova grupa ljekarnika smatra istinskim zdravstvenim djelatnikom. Zbog toga i u analogiji s drugim profesionalnim figurama u zdravstvu treba im nužno priznati pravo na priziv savjesti. Ne samo, kažemo, na deontološkoj i etičkoj razini, nego i na zakonskoj razini, pravnoj razini. Činjenica da ljekarnik, a to je bio jedan od argumenata, igra nešto manje direktnu ulogu u odnosu na onoga koji radi primjerice klinički pobačaj, to se nije smatralo dovoljnim razlogom da se poništi argument u korist priziva savjesti ljekarnika. Davanje, izdavanje i prodaja rečenih proizvoda doprinosi eventualnoj eliminaciji embrija u jednom neprekinutom nizu uzroka i posljedica. Nema kidanja kontinuiteta, radnje su međusobno povezane kao karike u lancu. I ovdje moralni teolozi koji jesu, sjetit će se da se u klasičnoj moralnoj teologiji u ovoj situaciji govori o kooperaciji, odnosno u suradnji u zlu. Stoga, i to je naše mišljenje, svako nepravedno i neopravdano ograničavanje prava na priziv savjesti riskira pretvoriti ljekarnika u jednostavnog trgovca, materijalnog posrednika ili pukog egzekutora liječničkih naredbi, definitivno rastačući bit njegove profesije. Ljekarnici nisu, premda je neki prigovor savjesti zabranili, puki dileri ili neutralni distributeri onoga što netko traži od njih. Dostojanstvo njihove profesionalne službe zahtjeva da ulogu posrednika između liječnika i pacijenta žive odgovorno i uvijek u koriste života. Izdavanje i prodaja proizvoda koji bi bili usmjereni samo i jedino prema cilju koji je protivan ljudskom životu, mora biti objekt priziva savjesti. Drugi članovi vijeća koji su na suprotnoj strani smatraju da se ne može izjednačiti ili poistovjetiti figura liječnika sa figurom ljekarnika. Budući, odnosno figura ljekarnika sa figurom liječnika, budući da ljekarnik nije odgovoran niti za propisivanje lijeka, odnosno te pilule, niti za osobno i zdravstveno stanje osoba koja to traži. Odnos sa korisnikom usluge je čisto, kažu oni, administrativan, neosoban. Recept je država struja, onaj koji legitimizira davanje lijeka, a ne identitet osobe koja traži, odnosno uzima taj lijek. Sva odgovornost spada na liječnika, dok u isto vrijeme ne postoji nikakva pravna involviranost ljekarnika. On nema moć ulaziti u meritum donesenih odluka. Stoga njih na poseban način zabrinjava dvostruka uloga i moć koja bi se dodavala liječniku, odnosno ljekarniku. Naime, ako se na zakonskoj razini ljekarniku prizna pravo, u smislu da ima pravo skratiti pilu dan poslije koji je propisao liječnik, njemu bi se onda dodijelila prema njima dvostruka moć. S jedne strane, da cenzurira ono što je učinio liječnik, koji je u znanosti i savijesti, tako ne kažu, propisao određeni lijek, to je jedna moć, i s druge strane, da interferira u najintimniju sferu neke osobe i na taj način joj spriječi njezino samoodređenje i njezinu odluku. U oba slučaja ljekarnik krši temeljna prava drugoga s eventualnim i kakav težim rizicima za psihofizičko zdravlje žene. Ljekarnik tako ne bi imao više sekundarnu, indirektnu ulogu što ovi priželjkuju, nego bi preuzeo odlučujuću ulogu, ulogu supervizora. Dao bi se li za pravo da nadgleda i vrednuje izbore i odluke liječnika i pacijentice, za što smatra isti, ljekarnik nema dovoljnog znanja niti dovoljnog uvida u medicinsku i egzistencijalnu kompleksnost razloga koji su motivirali jedne druge u donošenju takvih odluka. Unatoč njihove podijeljenosti, članovi vijeća dolaze do jednog zajedničkog stava. Svjesni etičkog pluralizma suvremenog društva, demokratskog društva, suglasni su sljedećem. U slučaju da zakonodavac prizna ljekarniku pravo na priziv savjesti, onda se moraju u skladu s ustavnim načelima uzeti u obzir i zajamčiti interese svih
uključenih strana. Neophodan preduvjet za bilo kakvo zakonsko priznanje priziva savjesti je činjenica, dakle, da žena u svakom slučaju mora imati mogućnost ostvarivanja svog farmakološkog zahtjeva, te da provedba toga prava i njegova praktična realizacija spada saslušavši stručna tijela na odgovorne ustanove i tijela pojedinih država. Naravno, rješenja imamo različita od Sjedinjenih Američkih Država sve do naše Hrvatske države vis-a-vis ovoga pitanja. Svakako, ne priznati pravo priziva savjesti u ovako teškoj materiji kada je u pitanju ljudski život, znači čisti barbaruk, odnosno despotizam. Njega čujemo, nažalost, u Hrvatskoj. Međutim, isto tako, priznati priziv savjesti u svakoj mogućoj situaciji gdje se nekome prohtije, znači nevjerojatni subjektivizam, odnosno lijenost i neodgovornost za vlastiće čine. Važno je također istaknuti da žena, o kojoj smo kratko spomenuli, ima pravo na informacije. Ono što je obveza svakog tog proizvođača lijekova, dakle prave informacije da se žena može u konačnici odlučiti. Nema sumnje, o tim zaključujemo, da ljekarnik protivan svakom obliku pobačaja ima, s obzirom na hormonalne bombe, kako netko naziva hitnu kontracepciju, neotuđivo pravo na priziv savjesti. Izraz hitna kontracepcija, kako se on općenito upotrebljava, skriva stvarni problem dvostrukom retoričkom maskom. Govori o kontracepciji kada abortivni mehanizam ne može biti znanstveno isključen i govori o hitnosti, riskantnom događaju za život i zdravlje, kada se samo radi o žurbi da se intervenira nakon nezaštićenog spolnog odnosa. Dodamo li tom jezične i mentalne akrobacije vezane uz redefiniranje pojma trudoće, čiji je jedini cilj izgleda ozakonjenje hitne kontracepcije, a istovremeno spriječavanje priziva savjesti kod ljekarnika, nazočimo onda evidentnom kršenju jednog od temeljnih ljudskih prava, zajamčenog, kako smo već čuli, u mnogim narodnim i međunarodnim dokumentima, a to je pravo na priziv savjesti, pa i ovakvu delikatnoj situaciji koju nazivamo hitnom kontracepcijom.